Sad ćemo napraviti masku od gline. Ja sam uzela bijelu glinu, znači ona je za suhu i normalnu kožu. Zelena je uglavnom za problematičnu prištavu. Znači uzmete jednu mjericu i uvijek mora biti ili drvena žlica ili ovoga plastična. Mineralna voda iz ljekarne za kozmetičke upotrebe. Naspete se. Dobit ćemo još malo gline. Da vam ispadne jedna kremasta smjesa. Isto tako glicerin koji omekšava kožu. Par kapi. I hidrolat po potrebi. Ovo je hidrolat od kadulje koji je vrlo zastupljen za svaku kožu. I za suhu i za problematičnu. I promiješate dok ne bude jedna onako lijepa smjesa. Da nestanu ove grudice. I pri kraju isto tako dodate ulje. Može biti eto, može biti maslinovo, može biti od suncokreta. Samo da je eko, ja sam ovo kupila u DM-u, znači imate za kupite. Promiješate, miješate do sad dok se svi sastojci ne poveze. Tu ne treba eterična ulja dodavati jer oni znaju iziritirati kožu. Ako osjetljiva koža, najbolje bez eteričnih ulja. Evo ga, to bi bilo to. Namaže se lijepo na kožu, isto tako sve možete isprobati. Ostavite, dok vam se da minutu, pola minute dok smo tu, ostavite lijepo na koži i obrišite maramicama. Koža će vam biti lijepa i nježna. Jer vam glina inače izvuče sve nečistoće. Inače se ispire sa toplom vodom, pošto mi baš ovdje nemamo tu mogućnost, ovoga evo imamo maramice. Eto, ja se zahvaljujem svima, slobodno se poslužite ovoga sa ovim našim lijepim stvarčicama i uživajte u daljnjim radionicama. Hvala vam.